Kolegice i kolege, ono što danas je već ovdje bilo spomenuto, a to je ta nemogućnost određivanja granice između struke, između znanosti i politike. Možda najeksplicitnije je to rekao član znanstvenog savjeta vlade, dakle ne osoba koja je neki partikularni politički akter ili koja je došla s ulice, nego kojeg je vlada angažirala procjenom da o tome ima nešto reći, dr. Gordan Lauc, govoreći o tome da su neke od odluka poput inzistiranja na PCR testovima politička odluka, a ne stručna i znanstvena. Dakle, struka je u mnogome politizirana, a s druge strane i politika se legitimira strukom ili pseudostrukom. Ovo sve što se događa u tom diskursu nemoguće je promatrati iz perspektive znanosti, o znanstvenoj metodi nešto znam, nego prije iz perspektive dogmatike. Recimo crkvene dogmatike. Diplomirao sam filozofiju, nisam teologiju, ali ima tu i kolega koji su diplomirali teologiju, oni su slušali nešto o dogmatici, pa možda bi nam oni mogli nešto rastumačiti o tom načinu djelovanja. Dakle, proglasi se nešto što je dogma i mimo dogme se ne može govoriti. A oni koji provode svećenici dogme su u ovom slučaju dio politike i masovnih medija. O tome je svjedočio i famozni sastanak premijera Plenkovića sa urednicima glavnih medija u Hrvatskoj na početku cijele ove priče. Jedan primjer kako je djelovala ta dogmatika je primjerice izjava znamenitog virologa Luca Montagnera koji je 2008. dobio Nobelovu nagradu za istraživanje virusa HIV-a koji je još prošlog proljeća izjavio da on smatra po svemu što zna, zna puno o virologiji, da je virus umjetno proizveden u laboratoriju. To je nešto što je išlo protiv dogme koja je govorila o šišmišu i sličnim stvarima. Čovjek je ismijavan, doživio ostracizam, ravnozemljaš, sve ostalo i kod nas se ugušila ta priča. Kad vidi vraga prije par mjeseci, odjednom je postalo legitimno uzimati i tu hipotezu. Zašto ne, ako postoje neki argumenti, pa ih suprotstaviti ovim argumentima oko prijenosa od šišmiša ili neke druge zvjerke. Evo, ovo je jedan primjer kako je djelovalo to dogmatsko mišljenje. Pa smo čuli zastupnicu HDZ-a Grbu Bujević na RTL-u kako kaže na početku da maske ničemu ne koriste i da ih ne treba nositi, pa onda sad vrlo brzo nakon toga, evo, maske su sigurno učinkovite. Čemu onda opet dijelom proturječeno što se događalo u praksi, a to je primjerice prošle jeseni, kad je najveći rast epidemije na početku drugog vala bio u Španjolskoj, Španjolskoj koja je uvela obvezu maske na otvorenom još u srpnju, par mjeseci prije. Kao i u Briselu i Parizu, gradovima koji su uveli obvezu nošenja maske na otvorenom i tjednima prije rasta koji se dogodio i tamo. I sad običnom čovjeku kad sve to vidi, teško se orijentirati, teško imati povjerenja u ono što mu govori stožer. Pogotovo stožer kojim je, kao što sam već rekao, na čelu nije ministar zdravstva, nego je, što je hrvatski specifikum, ministar policije, u ovom slučaju osoba stručna na području ono IDSZ. Imali smo u početku crteže superjunaka iz stožera, strašenje, strogi lockdown, oni će nas spasti, to su naši superjunaci, da bismo danas dočekali u saboru da ministar ne odgovara uopće na pitanja. Mogao je doći njegov dvojnik ispod maske ili nekakva maketa, fotografija ministra koja je tu sjedila, ovo se pretvara u jedan monolog. I zašto nas je ovako ostalo ovdje malo u saboru? Pa zato što sve ove monologe možemo izreći javno. Mi smo očekivali tu neko sučeljavanje argumenata i odgovore od ministra. Međutim, njih nema. Od po meni promašene strategije moralne ucjene, a to je misli na druge, zaštitimo naše djedove i bake, a vidi djed i baka neće se sami cijepiti, nego sada treba cijepiti silom ili okolo kole silom djecu da bi se zaštitili djedovi i bake koji se ne žele pola njih preko 80 godina cijepiti. Stvaraju se podjele u društvu, od te vrste moralne ucjene prelazi se na izravnu ucjenu gdje sada
na poduzetnike se prebacuje to da ako žele dobiti poticaje da moraju tjerati svoje radnike na cijepljenje, što sutra može dovesti do vrlo konfliktnih situacija i u praksi i na terenu. Dolazi do dediskurzacije ove stvari. Umjesto da razgovaramo, da sučeljavamo argumente, ako treba da se i svađamo u Saboru, mi smo zašutjeli. Zašutjeli smo, to jest govorimo jednosmjerno jer ministar ne odgovara. To je vrlo ozbiljna situacija i ono što slutimo, ovo nemojte shvatiti kao prijetnju, ovo je samo iščitavanje stvarnosti. Ako se ova vrsta pritisaka i izravnih ucjena nastavi, bojim se da će odgovor stići u vidu masovnog prosvjeda, kojeg nemamo što drugo kao politička opcija napraviti nego ga podržati. Vrijeme. Nema replika, vi ste slobodni. Povreda Poslovnika, zastupnica Maja Grba Bujević. Ja bih se pozvala na članak 238. Kolega Raspudić nije uopće govorio o temi koja je bila danas pred nama, nego je ponovo po sedmi ili deveti puta već koristio istu terminologiju koju stalno priča u ovom istom Saboru. A vezano uz maske bih rekla da ne sjećam se tada da je nudio svoju pomoć bilo znanstvenika i njegove ekipe, a dobro se sjećam tog vremena. A drugo, ispada da je kolega Raspudić sve živo znao kao i njegovi kolege iz Mosta već tada, pa me čudi onda da to zapravo nije podijelio sa cijelom javnošću. Dobro, ovo nije bila povreda Poslovnika, ovo je bila većim dijelom replika, pa dobivate opomenu. Imamo još jednu povredu Poslovnika. Raspudić, Niro, izvolite. Povreda članka 238. Pripisuje mi se neka svemoć i sve znanje koju, nažalost ili na sreću, ne posjedujem. Ja sam samo pokušao objasniti nepovjerenje kod ljudi koje je dijelom prouzročeno i kontradiktornim informacijama upravo zbog ovog dogmatskog pristupa. Pa da se Nobelovac svjetski virolog ismijava, da bi nakon godinu dana se došlo da su i njegove teze možda prihvatljive. Ili toga da članica stožera kaže maske su glupost, ne treba ih nositi, nakon 20 dana trebamo svi nositi maske. Iako u Španjolskoj raste, unatoč što su imali obvezu nošenja maske na otvaranju. Dakle, to sam htio potkrijepiti, ne glumiti sveznadara, nego da kontradiktorne informacije su zbunile ljude. Poštovani ministre, u ovoj složenoj korona stvarnosti došlo je do jedne velike isprepletenosti struke i politike. Tu se više ne zna gdje se politika krije iza struke, gdje je struka iza politike. Imamo vladin znanstveni savjet, dakle ljude za koje je vlada procijenila da su stručni, kompetentni, da sa znanstvenog stajališta imaju što reći o toj situaciji, pa smo vidjeli kako i oni međusobno ružno polemiziraju javnosti i zauzmaju potpuno suprotna stajališta. John Ioannidis kaže jedno, vi kažete nešto drugo. Čini mi se da je nejasno i da bi javnost imala više povjerenja kad bi se ljudima konkretnije i jasnije govorilo na temelju kojih znanstvenih istraživanja se donose neke odluke. Daću samo jedan mali primjer. Na temelju, dakle, kojeg znanstvenog istraživanja ste donijeli odluku da onaj koji je prebolio pola godine je imun na koronu i može dobiti COVID potvrdu unutar pola godine, ako je prošlo pola godine i 2-3 dana da to više ne može. I pratite li nova istraživanja, jeste li spremni to ažurirati i produljiti to razdoblje? Hvala lijepa. Odgovor? Odgovorit ću, poštovani gospodin saborski zastupniče, odgovorit ću vam na ovo vaše zadnje pitanje, odnosno konstataciju, i reći da smo apsolutno spremni sukladno novim znanstvenim i stručnim spoznajima mijenjati sve naše stavove. Drugo, ne znam da li znate, odnosno siguran sam da znate da u znanstvenom okruženju sukob mišljenja nije ništa što je loše, dakle vrlo je poticajan, ponekad rezultira unapređenjem našeg promišljenja o datoj temi. Stoga ne vidim problem što su pojedini znanstvenici imali različita mišljenja. Ali isto tako reći ću vam sljedeće, ako me pitate da li temeljiti naša postupanja na izjavi pojedinca, makar kako se on zvao, ili cjelokupne svjetske zdravstvene i stručne javnosti, ja nemam tu dilemu. Dakle, čitav svijet misli da je 180 dana, to je naravno brojka koja je aproksimativno nađena, ali rekao sam na osnovu čega? Na odnosu praćenja pada antitijela u krvi nakon preboljenja bolesti. Nema boljeg elementa za praćenje vašeg imunološkog stanja. I reći ću vam, iako nisam, u stvari nemam više reći, ja to bih volio podijeliti isto s vama o važnosti antitijela u određivanju titara antitijela u dijagnostici bolesti COVID, koje su zanemarena u svijetu i kod nas. Hvala lijepa.